Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u Brod kulture. Evo što donosimo. U sklopu redovne kazališne sezone u Slavonskom Brodu gledali smo jednu posebnu predstavu. Riječ je o predstavi Viđanje Isusa Krista u kasarni Vojna pošta 2507. Među 13 glumaca iz 4 kazališne kuće koje su sudjelovala bila su i dva Brođanina, Luka Stilinović i Andrija Krištof iz umjetničke organizacije Slavonski Broadway. Evo detalja. Puno smijeha, satire, komedije, no i drame na pozornici kazališno-koncertne dvorane Ivana Brlić-Mažuranić. Jer scenarij u kojemu se u doba komunizma po vojarni počinje ukazivati Isus Krist pokreće lavinu različitih događaja. Vidjeti Isusa Krista u kasarni nije tako uobičajeno. Što se događa poslije? Vidjeti Isusa Krista bilo gdje nije tako uobičajeno, a kamoli u kasarni jedne Jugoslavenske narodne armije. Pa poslije se događa 100 nekih čudesa. Ta čudesa još je davne 1973. napisao hrvatski pisac Ivo Brešan. Prvi puta na kazališne daske postavio ju je Beogradski omladinski teatar 1984. No ubrzo je zabranjena. Razlog zašto, publika je mogla otkriti gledajući predstavu u kojoj Brešan, a u režiji i dramatizaciji Jasmina Novljakovića, prikazuje JNA i komunistički režim kroz ozbiljnu sat u komediju, no i poljuljani sustav vrijednosti. Dobar dio ovih mladih ljudi su i vaši učenici, a dobar dio njih je rekao da je učio JNA od vas. Da, naravno. Naravno da sam im prenosio za vrijeme studija neke stvari koje su iskustvo i sve, i teoriju i praksu i svega ostalo, ali eto, kad se nađemo u poslu kojem oni zapravo o toj temi malo znaju ili to idealiziraju ili suprotno, eto, uputili smo ih zapravo mi stariji na koji je način to funkcioniralo u toj bivšoj državi, kako su ljudi međusobno, kako smo otkrivali zapravo koliko smo različiti, koliko smo drugačiji, a koliko smo zapravo izuzetno mladi bili zarobljeni u nečem što nismo shvaćali zašto treba. Tad je to bila igra dok ne pređe u ozbiljno. Takva je i predstava. Niz komičnih situacija na koje je reagirala i publika u Slavonskom Brodu izmjenjuju se s tragikomičnima u kojima se vojni režim ozbiljno poigrava ljudskim sudbinama. Iz tog jednog i zatuši svi drugi i to sve bez jebovanja. Briljirao je cijeli glumački tim od 13 glumaca. U predstavi se kroz glumačku postavu spaja znanje i iskustvo s mladenačkom energijom glumaca na početku karijere. Večeras u jednoj zahtjevnoj ulozi s hrpom ovih tu mladića, zapravo jedna vrlo, vrlo zanimljiva predstava čeka, vjerujem, Brođana. A da, vjerojatno je zahtjevno, zato što ih je hrpa mladića, hrpa mladih ljudi, hrpa entuzijastičnih glumaca i naravno treba ih držati pod kontrolom i treba uživati zajedno s njima. Igraju se dobro, čini mi se da smo uravnotežili predstavu da nekako i stilski i generacijski se zajedno poigravamo s tim briljantnim tekstom i da stvaramo neku predstavu koja je zanimljiva publici, ali istovremeno i nama. Evo, tu je dobar dio glumaca kojima je to onako, recimo to tako, evo, i dobra škola i velika šansa i da nauče i da vide i da gostuju. Sjećate li se svojih početaka? Koliko je bitno dati mladima tako, evo, značajne uloge, dobre projekte? Da, ne znam da li su se promijenila vremena, čini mi se da jesu dosta, bez obzira sad neću govoriti kao stariji, ali znam da je meni izuzetno puno značilo da je pored mene netko ko ima veliko iskustvo, veliku patinu, da vidim ne toliko da smo zajedno na sceni, iako mi je to isto jako puno značilo, nego da vidim proces na koji način rade, kako stvaraju, zašto su dobri, zašto su bolji, zašto su najbolji.
Naravno da je stvar talenta, ali eto, s godinama sam se ja uvjerio da je stvar profesionalnosti, posvećenosti i u potpunosti predanosti tom poslu. E pa sad, ako mladi pokupe, ukradu od nas tu neku našu patinu i neki stil rada i formulu za trajanje na pozornici, to je veliki uspjeh, a meni i starijim kolegama, starijim kolegi u ovom slučaju Ljubi Zečeviću, je svakako svaki dodir, svako igranje sa mlađima, ja sam to u jednom momentu izgovorio, eto, i danas, to mi nekako dođe kao plemenito vampirstvo. Kradem, kako da njima dajemo patinu našu, od njih krademo njihovu mladenačku energiju. I zanos i sjećanje na to kako smo zapravo mi, s kojim smo energijom ulazili na pozornicu, možda ne toliko sa velikim iskustvom i s ciljem di idemo, nismo možda znali ni teoretski, ni praktično, ni sve ostalo, ali smo imali jedno veliko htjenje, želju, volju i dovoljni mazohizam da budemo na sceni. Evo, večeras igram ulogu svećenika Batistinovića koji je na odsluženju vojnog roka u JNA i igram ulogu jedne bake, tako da sigurno će biti zanimljivo. Batistinović ima neku dvojaku ulogu, čuli smo na preskonferenciji. Pa da, dakle, ono, kako je on svećenik kojeg u principu optuže čim se taj Isus Krist počne pojavljivati po kasarni, naravno ko će biti prvo žrtveno janje nego li taj svećenik. A i sigurno njemu već nije u startu bilo ugodno tamo, sigurno nije imao neki tretman, tako da je on tu jadan na vjetrometini, što bi se reklo. Evo, vjerujem da je sudjelovanje, kreiranje ove predstave pa igranje zapravo za te bila jedna velika škola i dragocjeno iskustvo. Bilo je stvarno odlično iskustvo, odlična ekipa, cijeli autorski tim. Puno toga smo i mi mladi saznali, recimo, o životu tada i zapravo smo baš uranjali u taj život, pa smo se sve više i počeli ponašati kao vojska i zapravo odličan jedan proces. Predstava puna humora, evo, to je ono što publici definitivno ovih dana potrebno. Puna je humora, ali kao kod Brešana, kao što je tipično za njegove tekstove, puno humora i sa nekom mračnom notom i sa tragičnim nekakvim twistom, tako da sigurno će biti i puno i duhovitih situacija, ali bit će i situacija gdje će čovjek se moći zamisliti. Koprodukcijska je to predstava Četiri kuće. Gradsko kazalište Joza Ivakić iz Vinkovaca, Narodnog pozorišta iz Tuzle, Hrvatsko kazalište iz Pečuha te Brodskog Slavonskog Broadwaya. Za Brođane veliki dan, san o kojem su sanjali igrati profesionalne predstave u Slavonskom Brodu, sada se ostvario. Evo, na neki način ovo što se događa večeras je, ja bih to tako rekla, onako proročanski nastavak jedne priče koju smo tu negdje pričali kad ste ti i Matej odlučili upisati Glumačku akademiju. Godine, tako, godine, pa nekakav nedosanjeni san. Evo, imamo kazalište koje u koprodukciji sa drugim kazalištima igra pravu produkciju u veliku predstavu. Je li to na neki način ostvarenje? Pa je sigurno jedan putokaz prema naprijed, kako bi se dalje u budućnosti mogli odvijati projekti. Naravno da je uvijek lakše i bolje povezivati se sa drugima, jer osim što možemo razmijeniti iskustva, možemo ubaciti svježu krv, ajmo reći, i možemo ubaciti to da radimo nove i sve bolje i sve zanimljivije projekte. Uvijek je lijepo vratiti se u Slavonski Brod, bio sam tu prošli mjesec, tu sam opet, nadam se da sam i sljedeći mjesec tu. Lijepo je vratiti se nekim svojim korijenima na mjesto gdje je sve počelo i s ovakvim jednim tekstom od Brešana, kojeg svi znamo kakva je veličina i kakav pisac, i vjerujem da ćemo i mi i publika uživati. Evo, kako je bilo raditi s redateljem, kako je bilo stvarati ovu priču? Pa mogu reći da je bilo jako, jako ugodno. Sad je već prošlo dosta vremena od kad smo imali neke probe, pa se mora malo prisjetiti, ali sigurno je bilo jako ugodno. To je prvi put da sam radio sa profesorom Novljakovićem, na akademiji se nisam s njime susretao. Skupila se jedna lijepa mlada ekipa, sve mahom dečki poznati s akademije, tako da baš smo bili jedna super klika i vjerujem da je i sve to na kraju urodilo plodom. Palure! I sve su toga kada hoću! Si svestan me! Ti znaš to što ti kažeš, to što si ti vidio, to je religija, fantazija, to ne postoji, razumiješ? Ono što ne postoji, ne možeš da vidiš. Druže Vodiće, ja sam ga vidio. Nisi ništa vidio, nego si fantazirao, da ti jasno mi. Nisam, vidio sam ga ko što sad vas vidim. Mi još je voda mokra, ako ja gubim damu, vi gubite topa.
Mi imamo jednu priču sa direktorom Zdenkom Rečićem iz Vinkovaca. Oni su došli kod nas u Kumanovo prethodne godine i 2020. Tako da uspostavili smo jednu lepu saradnju i evo sad nas je on pozvao da dođemo da gledamo ovu predstavu Kasarna i nadam se da će ova predstava doći na Danima komedije, festival koji mi organizujemo u Kumanovu u mjesecu oktobru. Tako da nadam se na jednoj divnoj i lepoj saradnji sa kazalištom iz Vinkovaca. Evo, tema je univerzalna, kao što smo bili povezani prije, tako smo evo, i kroz JNA još uvijek nekako povezani, još uvijek se pričaju te priče. Tako, nama je Zdenko rekao o čemu je tema ove predstave i ja mislim da će ovo proći odlično u Kumanovu. Ja sam hteo i da uzmem i ovaj tekst i naš teatar da odradi ovu temu, tako da sam siguran da će publika dobro prihvatiti ovu predstavu u Kumanovu i nadam se večeras da ćemo imati dosta smeha i dosta publike za ovu predstavu. Evo dvije, tri rečenice o kazališnom životu. U Kumanovu spomenuli ste da imate svoj teatar. Tako, imamo teatar koji prošle godine slavio 70 godina postojanja. Mi imamo stalni repertoar, imamo profesionalni ansambal u Kumanovu. Gostujemo, igramo predstave, znači odlično radimo teatarske predstave u Kumanovu. Kad je festival? Festival počinje 28. septembra, traje do 15. oktobra, to je 25 godina slavimo jubilej ove godine. Na festivalu gostuju lokalni teatri od Makedonije i iz Hrvatske, Srbije, Bugarske i Bosne, ovih država koji su susedi nama. Postoji malo podlavoka kulturna suradnja. Postoji dobra kulturna suradnja, prvo između naše dvije države, a onda i gradova. To je dobra tradicija za nastavak suradnje kazališta s ovih naših prostora. Ova je predstava nastala o suradnji tri države, Bosne i Hercegovine, odnosno Narodnog pozorišta iz Tuzle, Hrvatskog kazališta iz Pečuha i Broadwaya iz Broda i Vinkovačkog kazališta i nadamo se da će gosti naši iz Kumanova prihvatiti i vidjeti da ova predstava treba doći u Kumanovu, u Sjevernu Makedoniju. Ova međunarodna kazališna predstava tako ide dalje, na zadovoljstvo glumačke postave, no i publike, koja na ovakav tekst i glumu nipošto neće ostati razočarana gdje god da bude odigrana. Uz predstavu slavonsko-brodska publika uživala je prošli tjedan i u glazbenom spektaklu. Naime, imali smo čast slušati poznatu Karminu Buranu u izvedbi pjevačkog zbora Akademije za umjetnost i kulturu, solista iz Hrvatske i Mađarske, te udaraljkaškog ansambla Panonske filharmonije. Kako je bilo, zna Franciska Kohon. Malo je onih koji nisu čuli ove taktove. Stavkom O Fortuna počinje i završava kantata Karmina Burana. Ko poznaje glazbu zna da je Karmina Burana uvijek jedno atraktivno glazbeno djelo. Veliki je ansambl, atraktivna orkestracija, atraktivan zvuk, dobra energija. Veliki je ansambl, mislim da će biti preko 100 izvođača na sceni. Poznato djelo njemačkog kompozitora Karla Orfa u Slavonskom Brodu izveli su pjevački zbor Akademije za umjetnost i kulturu u Osijeku u suradnji sa zborom sveučilišta u Pečuhu. Suradnja između naše dvije institucije je duga, 10 i više godina traje. Intenzivno surađujemo na pripremi koncertnih, opernih, vokalno-instrumentalnih djela. A ovaj konkretno projekt je nastao prije 2 u ideji i prije neke godine dana skrenuli smo sa realizacijom. Karmina Burana tek je jedan od rezultata njihove suradnje. Uvježbali su i hrvatske i mađarske skladbe i to na način da su Osjećani uvježbavali mađarske, a Mađari hrvatske. Izvršćemo vam 4 skladbe koje smo zajednički pripremali u okviru projekta Choir, Choral Workshops, Hungarian and Croatian Choral Workshops, koji smo pripremali zahvaljujući financiranju Europske unije, koja nam je pokazala koliko naša prošlost i sadašnje su zapravo više povezane nego što mi to zaista znamo i u to svakodnevno vjerujemo. Sve to zvuči ovako, a Brođani su skladbe mogli čuti prije izvedbe Karmine Burane.
Ipak, kantata za koju je Orf libreto pronašao u istoimenom rukopisu iz 13. stoljeća bila je glavni povod dolaska na koncert. Dvorana bez slobodnih mjesta. Presretni smo s novim mjerama, ukidanjem COVID potvrda za profesionalne i amaterske umjetničke izvedbe. I evo, to je pokazalo u stvari želju publike, a posebno mlade publike, jer imamo puno organiziranih dolazaka iz osnovnih i srednjih škola i ne samo iz grada, nego i županije. Svi su se valjda zaželjeli posjetiti i kulturna događanja. Izvedbi u kojima sudjeluje velik broj izvođača kao što je ova, koja zbog toga izvuči moćno i snažno, zaželjeli su se i izvođači. Jer epidemija je zadnjih godina, navode, često mrsila planove. Srećom, u jesen je bilo nekakav, neko razdoblje kad je malo bilo, su popustile pred zahladnjenje. Imali smo već onda priliku pred velikim auditorijem u Pečuhu raditi, međutim u Hrvatskoj nismo još imali ovakvu priliku u zatvorenom, u dvorani pred velikim brojem publike, zato nam je jako drago. Ostajemo u glazbi. Nakon što su publiku sredinom studenoga oduševili s izvedbom Mozartovog rekvijema, zbor mladih požeških glazbenika u nedjelju je ponovno gostovao u Slavonskom Brodu. Ovoga puta izveli su korizmene napjeve iz hrvatske i svjetske glazbene literature. Proba i zagrijavanje u oči nastupa. A zagrijavale su se i glasnice. Pred slavonsko-brodskom publikom drugi puta nastupio je zbor mladih požeških glazbenika. Ovoga puta s korizmenim programom. Danas nam je drugi puta u Slavonskom Brodu. Nedavno smo bili u studenom prošle godine, izvodili smo Mozartov rekvijem u suradnji sa orkestrom, a danas smo u komornijem, odnosno manjem izdanju i većinom a cappella, stvari dakle bez pratnje, uz naravno goste instrumentaliste, to su Krešimir Ivančić na violini i jedna naša pjevačica i flautistica Doroteja Cindrić. Ovoga puta Požežanima su se pridružili i glazbenici iz Slavonskog Broda. Pa sa zborom mladih požeških glazbenika sam prvi put nastupio prije 3 godine na Petrovskom koncertu u Kaptolu kod Požege i onda se ta suradnja nastavila ove zadnje 3 godine. Evo, dosad smo već zadnje 3 godine redovito nastupam s njima na Petrovskom koncertu. Evo, prošle godine smo izvodili Mozartov rekvijem i to 2 puta, jednom u Kaptolu i jednom ovdje u Franjevačkoj crkvi.
i sad se ova suradnja eto nastavi i dalje. Pratnju violine, flaute i orgulja, zbor je prošao hrvatskom i svjetskom glazbenom literaturom koja je posvećena vremenu korizme. Imamo od renesanskih skladbi Palestrine pa do evo najnovijih ostvarenja iz 2020. Dakle, nešto najnovije i to našeg jednog mladog skladatelja, kolege, pjevača iz našeg zbora, Tina Tonkovića, koji je evo, za naš zbor napisao jednu skladbu. Slušali smo i poznate svjetske skladbe kao i pučke tradicijske pjesme, posebne po svojoj tematici, emociji i načinu izvođenja. Pogotovo ako ste vjernik i povezano s tim, znači duhovna glazba poznatih skladatelja itekako znači puno nama osobno, a i vjerujem publici koja nas sluša i prati. U zboru je već 4 godine i Katarina. Krenulo je u glazbenoj školi, u zborovima, poslije na akademiji i kasnije tako u katedralnom zboru u Požegi i u zboru mladih požeških glazbenika. Upravo zbog korizmenog koncerta 2015. godine počelo je okupljanje požeških pjevača razasutih po Hrvatskoj zbog školovanja. Od tada redovito pripremaju prigodne programe, a zbor danas okuplja mlade glazbenike s područja Požeštine i djeluje pri udruzi glazbenika Avista. Dirigent ovog zbora ujedno je i skladatelj trenutno i apsolvent drugog glazbenog studija. Ja sam najprije diplomirao teoriju glazbe, a onda naknadno sam upisao kompoziciju na poticaj svog profesora i eto, to je jedna avantura koja mislim da traje cijeli život i da tek diplomom započinje zapravo, ovo je ovo, da su još uvijek osnove, tek nakon što dobiješ nekakav papir, onda kreće borba sa inspiracijom, sa skupljanjem svega što misliš da treba, naravno na papir. Ja. Iako mu je tek 28, djela Josipa Prajza već su izvodili ugledni ansambli poput zagrebačkih solista i kantus ansambla. Dirigent je i nekoliko zborova, a sa zborom požeških mladih glazbenika već je nastupao diljem Hrvatske. Od značajnijih gostovanja treba izdvojiti i poziv Fondacije Bartolucci i Veleposlanstva Hrvatske pri Svetoj Stolici u Rimu, gdje su nastupali u Bazilici Svetog Petra u Vatikanu i Hrvatskom papinskom zavodu Svetog Jeronima u prigodi Dana hrvatske državnosti. Profesorica Sanja Vulić s Fakulteta hrvatskih studija gostovala je prošli tjedan u Slavonskom Brodu. Tim povodom predstavila je i 2 knjige. Evo detalja. Hrvatski jezik može se čuti u svakom dijelu svijeta. Govori ga i od zaborava čuva i hrvatska dijaspora. Najveće baš ovako organizirane, ako mislite, iseljeničke zajednice su
u Australiji, u Sjedinjenim Državama, u Kanadi i u pojedinim zemljama zapadne Europe, naravno najviše u Njemačkoj. Sanja Vulić hrvatskim jezikoslovljem i dijasporom bavi se već godinama. Autorica je 10 knjiga, a 2 je predstavila i u Slavonskom Brodu, i to po prvi puta. Riječ je o knjigama Jedinstvo različitosti, radovi iz hrvatske filologije i Blago rasutih, jezik Hrvata u dijaspori. Hrvati imaju dugu povijest iseljavanja. Različite okolnosti i iseljavanja i različite okolnosti u kojima su se ljudi našli i koji pojedinci i kao skupine u zemljama u koje su došle uvjetovali su velikim dijelom i što će biti s njima i s čuvanjem hrvatskog jezika. Upravo zastupljenost hrvatskog jezika u hrvatskom iseljeništvu u različitim državama u razdoblju od 1980. do kraja 20. stoljeća glavna je tema knjige znakovitog naziva Blago rasutih. Hrvatski jezik negdje se njeguje više, negdje manje. Pozitivni primjeri postoje u Australiji i Kanadi, ali ističe Vulić, Sjevernoj Americi. U Sjedinjenim Državama, osobito u prvim desetljećima, početkom 20. stoljeća, kada su se osnivale i hrvatske tiskare, kada su se zapravo počeli i tiskati udžbenici za djecu koja su tada već rođena u iseljeništvu ili su došli jako mali, znači različiti školski priručnici za učenje hrvatskog jezika, zatim pučki kalendari i ostale tiskovine. Isto tako i tiskaru koju su nakon Drugog svjetskog rata osnovali Franjevci u Chicagu. Profesorica Vulić iskustva iz cijeloga svijeta u Slavonskom Brodu podijelila je zahvaljujući sveučilištu u Slavonskom Brodu i Brodskom ogranku Matice Hrvatske, koji su predstavljanja knjiga i organizirali. Koliko ljubavi prema jeziku ima u vašim knjigama? Svakako. Ona je temelj obiju knjiga i ljubav prema hrvatskom jeziku. S obzirom da je hrvatskom jeziku posvetila cijelu svoju karijeru, Sanja Vulić ističe da ju možda i više od stanja u dijaspori brine stanje u matičnoj zemlji. Vidite, ako uzmemo sve ljude koji su hrvatskoga podrijetla, onda je danas daleko više ljudi izvan Hrvatske nego što ih je u Hrvatskoj. Prije smo govorili da otprilike je 4 milijuna Hrvata u Hrvatskoj i 4 milijuna u dijaspori. Međutim, popis stanovništva pokazao je da nas ima i manje. Osim broja govornika, Vulić brinu i druge stvari. Situacija sa standardnim jezikom je zapravo krajnje zabrinjavajuća, pogotovo kad pogledate u medijima, gdje ja sve više primjećujem riječi koje su nekad pripadale slengu, razgovornom jeziku, one se danas upotrebljavaju u novinskim člancima kao najnormalnije riječi standardnog jezika. Da ne kažem koliko je sve više pravopisnih pogrešaka, koliko je velikih gramatičkih pogrešaka, sve to danas prolazi. Od iseljeničkih zajednica zato se nešto može i naučiti, a to je kako jezik koji je bitan dio identiteta svakog naroda sačuvati i njegovati. Hvala što ste i ovoga tjedna bili s nama. Vidimo se ponovno iduće srijede. Doviđenja.